Pozdrav svim slušateljicama i slušateljima Rock'n'Dof internet radija, jedinog radija koji 24 sata dnevno, 7 dana u tjednu i bez reklama emitira isključivo domaću Rock'n'Dof glazbu koju nemate često prilike čuti na hrvatskim mainstream radijskim postajama. Rock'n'Dof radio zasukao je rukave i brkove i priprema hrpu novih stvari. Očekuju vas žanrovski blokovi, playliste glazbenika i glazbenih urednika, intervjui i još miš maš svašta nešto. A šta ti slušaš? Prva emisija na Rock'n'Dof radiju. Pitali smo naše glazbenike da nam izdvoje 10 pjesama koje su im vrh, koje smatraju klasicima, koji ih se uvijek rado sjete, koji su ih obilježile kao glazbenike. U zadnjoj ovo tjednoj emisiji A što ti slušaš, ugostit ćemo Lidiju Tukuzović, vokalisticu Afiona, koji je nedavno izbacio treći album imena Treći Bilbil. Lidija je uz Afion pjevala i u bendovima Psycho Pops, Lidija Dukuzović Trio i Simbioza. Surađivala je s glazbenicima Stankom Kovačićem i Darijom Marušićem, te bendovima Seven Dead Spells i Monistra. Znamo je kao koordinatoricu Etno Croatia, kampa etno glazbe u Grožnjanu, te iz zborova Les Bor, Čipkice i originalnog zbora Pritužbi. Lidija nam se javila iz daleke Švedske sa svojim zanimljivom playlistom koju slušamo odmah nakon Afionove Šošane. Zovi me Šošani, zovi me Šošana, zovi me dragi, čekam ja, drhtim od čežnje sva. Zovi me Šošani, zovi me Šošana, drhtim od čežnje sva. Tiho se spušta noć, večer je sumrala, drveće, trava i svaki cvijet mirisom mame nas. Tiho se spušta noć, Šošana, šapta će šošana, šapta će šošana.
Prva pjesma na mojoj playlisti je Samo jednom se ljubi Ive Robića iz 1956. godine. Uz orkestar Nikice Kalođere, Ivo Robić u duetu s Trianglom. Samo jednom se ljubi, sve je ostalo varka. Često udes nam grubi, šale zbijati zna. Zato mislimo na čas, da je to ljubav žarka. Al taj žar prođe za čas, kao blijeda slika sna. Tad nam se ljubav u misli vraća i svako svača njen pravi žar. Samo jednom se ljubi i tada srce izgara. Kad se taj plam izgubi, tad i prestaje sam čar. Samo jednom se ljubi, sve je ostalo varka. Često udes nam grubi, šale zbijati zna. Zato mislimo na čas, da je ta ljubav žarka. Al taj žar prođe za čas, kao bleda slika sna. Tad nam se ljubav u misli vraća i svako svača njen pravi žar. Samo jednom se ljubi i tada srce izgara. Kad se taj plan izgubi, tad i prestaje sav čar. Godina je 1967. Pjesma Osmijeh grupe 220 postaje ultimativni rock hit za sva vremena. Malo pozitive u ove tmurne dane. Sunce, što sjaro dan, ko mjesec žut, što noću sja. Tako mi, draga, znaj, izgledaš ti, dok se smiješkom promatraš svijet. Ko jutra, što dolaze zorom, ko rosa, što na svijetu sja. Tako mi, draga, znaj, izgledaš ti, dok se smiješkom promatraš svijet.
čuvaj ga, on je sve što mi pružaš sad. Ko jutra što dolaze zorom, ko rosa što na cvijetu sja, tako mi draga znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet. Ne mijenjaj nikada svoj osmijeh plav, čuvaj ga, on je sve što mi pružaš sad. Ko jutra što dolaze zorom, ko rosa što na cvijetu sja, tako mi draga znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet. Tako mi draga znaj, izgledaš ti dok sa smiješkom promatraš svijet. Volim zvuk starih orkestara iz 50-ih i 60-ih godina. Sljedeće što slušamo je Potraži me u predgrađu u izvedbi Lade Leskovara. Ima nešto jako seksi u tome kad Slovenac pjeva na hrvatskom. Uđu ko muzika stara, neku duboko u nas, i tu uvijek ostanu. Tu nas čekaju davno poznata lica, jedan je kuštavi dječak, uvijek u proljeće tu, ti znaš zašto dolazi. Tko je nekada nosio prvo sunce po dvorištima, nikad sasvim ne ostavlja ovaj život u predgrađima. Potraži me u predgrađu, na ulici, na raskršću, gdje ti je Jorgovan rasuo perle, gdje nam je proljeće dotaklo usne i pobjeglo. Potraži me u predgrađu, građu, kraj vlakova što prolaze, bit ćemo sami u svitanje dana, bit ćemo sami u pjesmama ptica. Onekada drijemaju jedra od rublja i cvijeća, čekaju vjetar da nekuda plove. Čuješ li naše nas predgrađe zove, traže te kuće i ulice stare. Potraži me u predgrađu, poljubi me u sjećanju, bar onih sati kad ostaneš sama, ako me sada još i malo voliš. Traži me, ti nemaš prsten s našeg vjenčanja, al pamtiš streju na kraju grada, bez mnogo cvijeća, bez bela i zlata, bila si lijepa i sretna konika.
potraži me u predgrađu, poljubi me u sjećanju, bar onih sati kad ostaneš sama, ako me sada još i malo voliš. Potraži me, potraži me u predgrađu, poljubi me u sjećanju. Nakon muških pjevača, vrijeme je i za žene na playlisti. Prva na redu je Josipa Lisac. I to dok još pjevala u zlatnim akordima. Pjesma Voljeti, to je radost. Kompozitor je Frano Parač prije nego što je odlučio baviti se ozbiljnom glazbom. I dalje smo u sentimentalnim tonovima. Slijedi pjesma Proljeće bez tebe Ksenije Erker. Tekst za pjesmu je napisao Arsen Dedić. Spoj Arsena i Ksenije Erker ne može pogriješiti. S kišom, s vlakovim
kasno stižu i dok dani umorno se nižu, mi se opet pozdravljamo krišom i pamtit ću dugo ono vrijeme kad još nismo znali što nas čeka. Denis i Denis ostavili su golem trag u pop glazbi. I dan danas se njihov utjecaj čuje u stvaralaštvu nekih novih klinaca. U programu Tvog kompjutera čujemo sav sjaj 80-ih. Thank you.
Kad smo već kod Rijeke, nezaobilazan bend je Let 3. Meni je najdraža pjesma Niotkuda s albuma Two Dogs Fucking. Posvećujem je Bekimu Sejranoviću. Kraduću ovu uzeti kući, vezat ću je oko grudi, da mi ne pobjegne srce iz gluha tijela. Iz gluha tijela. Slikaj me u cvijeću, da ne zaboravim gdje sam bio. We'll be right back.
Grupa Gips iz Rijeke bila je pobjednik Art and Music Festivala u Puli. Nakon toga su 1997. snimili album za Croatia Records i nažalost ubrzo nestali sa scene. Imali su izrazito karizmatičnu pjevačicu i basisticu. U 90-ima nisu žene toliko bile zastupljene u bendovima, pa je bio pravi gušt gledati i slušati žene koje dobro praše rock and roll. Gips i Zemlja. Tamara Obrovac, Tuka La Luna. Tamara spaja tradicijsku istarsku glazbu i džez na neopisivo lijep način. A ova je pjesma zanimljiva i zbog vodnjanskog istriotskog dijalekta koji daje poseban šmek pjesmi. Signor passa ed es poi distrega
in sta nostra cisa i peccati se brosa in te l'ave Maria. Ma noi altre do come la pio ma posate te noto sol campanel su la serenata bianca. L'os de fatta che non besce mai la me sento io tu cala l'onna. Mai la na me sento io tu ca la l'onna. Sento io tu cala l'onna, mai, la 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 la, mai, ya la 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 la, mai, na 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 na, l'onna. I peccati se brosa in te l'ave Maria. Ma noi altre do come la pioma posate de notto sul campanel sugnei la serenata bella. Hello.
A sad jedna prigodna pjesma, Nipple People i Frka. Pjesmu je izvodila legendarna Zdenka Kovačiček 80-ih godina, pa je to jedan omaž njoj. Nije nov bend, već su dugi niz godina na sceni, ali smatram da bi trebali biti zastupljeni u medijima. Zato sam njih izabrala. Veja i Zelen Bor. Zelen Bor.
Kao guilty pleasure stavit ću Hanku Paldum i Ali pamtim još. Pjesma koja izvrsno ide uz rakiju, pogotovo ako si u dijaspori. Bila je ovo playlista Lidije i Zafiona, hvala Lidiji. Za kraj ćemo poslušati pjesmu Devojče, devojče, a mi vas pozdravljamo do ponedjeljka i naravno, slušajte Rock'n'Off radio.
devojče, crveno jabolče, devojče, devojče, crveno jabolče, nesto sproti mene, izgore za tebe, nesto sproti mene, izgore za tebe. Izgore za tebe, kako len za voda, izgore za tebe. Od 16 godini.